Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli u ovaj današnji video. Mislim da je ovo posljednji video za ovu godinu, iako nikad ne možemo znati 100%. Današnji video želim iskoristiti za zahvalu i za motivaciju koja će nas sve zajedno odnijeti u nadolazeću 2020. godinu. Prvenstveno vam se želim zahvaliti na svoj vašoj podršci, na svim predivnim porukama, na svim emocijama, strahovima koji ste priznali sami sebi i koji ste hrabro podijelili sa mnom. Želim se zahvaliti svima vama koji ste se usudili obratiti se, pitati, potražiti pomoć, koji ste se usudili donijeti odluku za sebe da ćete odvojiti vrijeme, odvojiti trud i da ćete započeti s radom na sebi uz moju pomoć. Hvala vam na svakom pratitelju na YouTube kanalu, na svakom pratitelju na Instagramu. Za mene to zaista nisu samo brojke. Ja znam da se iza svake te brojke nalazi jedna osoba koja će jednu objavu vidjeti i koja će možda baš ta jedna promijeniti život. To je i poanta cijelog ovog rada koji je počeo prije nepunih godinu dana. U četvrtom mjesecu će biti meni puna godina, ali nekako mi je završetak ove 2019. vrlo simboličan i osjećam kao da već radim sve ovo godinu dana. Neizmjerno sam zahvalna na svemu što sam postigla i želim da vam moj primjer i moj put bude motivacija da je zaista moguće. Ja sam prije godinu dana bila osoba koja se bojala izreći svoje mišljenje, koja je bojala se paničnih napadaja, koja je strepila od ponavljanja paničnih napadaja, koja je smatrala da ima zdravstvenih problema, a u biti je sve bilo na psihičkoj bazi. Jednostavno sam, nisam se usudila zauzeti za sebe sve do onog trena dokad nisam rekla sada je dosta, ovo nije život, ovo nije onako kako je zamišljeno, jer sloboda je ono što zaista trebamo živjeti svakodnevno, ljubav prema sebi je ono što trebamo živjeti svakodnevno, prihvaćanje sebe u potpunosti kakvi jesmo, i fizički i psihički, sa svim talentima, vještinama, sa svim vrlinama i manama, sa svim nedostacima. To smo mi i trebamo se naučiti prihvatiti točno onakvi kakvi jesmo. Možda to zvuči lagano reći, ali vjerujte mi, samo je prvi korak težak, ali taj prvi korak je ujedno i onaj najbitniji. Da ne ponavljam sve ono što sam rekla u prethodnim videima, kada imate osjećaj, kada imate potrebu i želju, uključite video, ne samo moj, i od drugih raznih motivatora, pročitajte knjigu, pročitajte citat, nikad ne znate koji će točno citat, riječ ili rečenica ili samo ton glasa ili neći izraz lica koji će u vama napraviti onu prijeko potrebnu promjenu da bi otišli na sljedeću stepenicu vlastite svijesti, vlastitog uspjeha. U novoj 2020. godini zaista vam od srca želim sve ono što želim i sebi, sve ono što želim svojoj djeci, svome mužu, svojoj obitelji, svojim prijateljima. Želim isto svim ljudima svijeta, zato jer smo svi isto i svi smo jedno. Želim vam da se zahvalite na svemu što imate u ovom trenutku. Koliko god vam se činilo da imate malo, vjerujte mi, kad počnete nabrajati, kad se osvrnete oko sebe i unutar sebe, vidjet ćete koliko je zapravo dugačka lista na stvarima na kojima se možete zahvaliti već sada u ovom trenutku. Kao što uvijek naglašavam i uvijek ću nastaviti naglašavati, zahvalnost je prečica do sreće i zahvalnost je prečica do ostvarenja svega onog što želite, a u ovom trenutku fizički nemate. Dajte sebi vremena, osvijestite sve one stvari koje činite, sve one misli, sve one navike koje su i dalje dio vaše svakodnevnice, za koje ste svjesni da vam ne čine dobro i za koje ste svjesni da nisu nešto što će vas dovesti do vašeg cilja i do ostvarenja vaše želje. Zaista je vrlo bitno znati
što smo i kakvi smo, kakve sve misli vodimo sa sobom svaki dan, kakve sve navike vučemo sa sobom iz dana u dan i koje ćemo tih navika zauvijek zaboraviti, izbrisati, a koje ćemo nastaviti voditi sa sobom u budućnost. Sami izabiremo kakvu realnost želimo i sami izabiremo svojim odlukama, preuzimajući odgovornost za svoj život, kakve ćemo odluke donositi u buduće i samim time kakvu ćemo realnost sami sebi kreirati. Ja smatram da smo svi mi kreatori, da smo međusobno ko-kreatori. Ako pomislite da ste sami, vjerujte, niste sami. Uvijek postoji netko tko je prošao ono što vi prolazite ili koji će u budućnosti prolaziti to, a u tom trenutku vi već, ako danas donesete odluku, možete nekome za koji dan ili tjedan ili mjesec ili do sljedeće godine biti motivacija kako donijeti odluku, kako promijeniti naviku, kako postaviti cilj i kako ustrajnošću i vjerom u sebe ostvariti to i zatim svoje teške trenutke predstaviti kao svoje slatke muke i kao svoje stepenice kao uspjehom. Želim vam mir, zadržite mir u svakom trenutku, neka vas ovi blagdani i cijela ova konfuzija u ovo doba, neka vas ne odvuče od onih pravih iskonskih vrijednosti. Ovo ne želim da zvuči kao klišeska rečenica, nego zaista cijenite mir koji imate u sebi, a svatko od nas posjeduje mir u sebi, samo ga ponekad zaboravimo i nismo sigurni kako ga pronaći. Ja često znam reći da je mir kao skrivena škrinja sa blagom. Ponekad ju nađemo odmah, ponekad nam treba malo više vremena, ali ono što uvijek mora biti isto je naša vjera da mir zaista postoji i da sa vjerom trebamo poći tragati za njim. Želim vam još jednom sve najbolje, želim vam da donesete odluke za sebe, odluke koje će vam promijeniti vašu realnost u onakvu kakvu znate da želite i u kakvu znate da zaslužite. Volim vas, vaša Romana, vaša Mara Makša. Ćao!